od 1.4. se najavlja nova poskupljenja, odnosno i ranije, treba li vlada nastaviti sa subvencijama za energente i za koga? Pazite. Ajmo subvencije za energente. Ajdemo vidjeti što se desilo na tržištu Europe i svijeta. Na tržištu Europe i svijeta se desilo da je cijena plina otprilike na trećini do četvrtini od onog maksimalne cijene plina koja je bila prije. Dakle, Europska unija je svojim aktivnostima već neke stvari napravila. Ova vlada se cijelo vrijeme ponaša da daje nekom neku milostinju. Ona samo treba imati pametne politike. Budući da nema pametne politike, ona to puno radije radi, nekom daje. Najveći stručnjak u tome nekom daje je bio pokojni gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Bandić, koji je zapravo nekom davao. Tako da i ova vlada svojim nečinjenjem, svojim neprovođenjem reformi dovede u situaciju siromaštva, u situaciju nesigurnosti, onda velikodušno daje. Ma ne daje nikom ništa, to su novci koji su već u proračunu.